Da se dobru Vincašku može organizirati i u centru grada pokazuje primjer Vukovara koji je, zahvaljujući svojim zadrugama Vukovarska vina i Vrhunsko Vukovarsko, odlučio proslaviti početak nove vinogradarske godine. Cijela priča oko zadruge vinara zapravo krenula je na inicijativu grada Vukovara. Osovani su, krenuli su s radom, kao što znate ovdje su u jednom od gradskih prostora, no međutim vrlo brzo ta priča je dobila i nekakvu nadogradnju kroz novu zadrugu Vrhunsko Vukovarsko koja sada trenutno ima 26 zadrugara i koja oko kupla zapravo proizvođače svega onog najboljeg iz Vukovara od dakle hrane, vina, različitih napitaka, meda, pekmeza i tako dalje. A većinu toga prezentirali su i ponudili svojim sugrađanima i gostima na sinoćnjoj Vinceški. No ono čime se još mogu pohvaliti je trgovina u samom centru Dubrovnika koja se pokazala kao pun pogodak. Priča se super odvija, znači prošle godine 25.7. otvorili smo vrata uh, trgovine u Dubrovniku, uh, pokazalo se da je to izvrsan potez. Ovim putem bi se zahvalio opet gradu Dubrovniku koji je izrazio spremnost i podršku. Dodijelili su nam prostor u samoj jezgri starog grada. Sada je u planu otvaranje takvog nekog prezentacijsko-prodenog prostora ovdje u Vukovaru idemo dalje povezivati zelenu i plavu hrvatsku vinkovo u jednoj drugačijoj urbanoj atmosferi ponudilo je posjetiteljima sve ono što mogu doživjeti i u vinogradima možda čak i kvalitetniju ponudu i veći izbor vina prigoda je to da se i prokomentira prošlu godinu prošla godina je bila dosta zahtjevna za vinare imali smo jako puno ovaj. oborina ali e, u samom tom finišu pred Berbu smo imali dosta, dosta puno ovaj sunčanih dana, tako da je vinogradarska godina ovaj uspješno ovaj odrađena, grožđe je spremljeno ovaj. u bačve, jako dobra vina smo ovaj proizveli, Mislim da, da će ova godina biti isto tako dobra, tako da ćemo vidjeti. Ono čime se na istoku Hrvatske hvale svi vinari jesu kvalitetna vina. U samom vrhu i po kvaliteti i po količini proizvedenog je graševina. Ona daje ovdje na našim terenima jako dobre rezultate. Od crnih sorti to je Frankovka, mislim pored te dvije sorte imamo još i Traminac, ali e, i Pino i Zeleni Silvanac, ali to su sorte koje su u manjoj mjeri zastupljene u našim vinogradima. Čitava priča oko ovih zadruga krenula je od grada Vukovara koji pomno prati sve što se događa i naravno pomaže kada je god potrebno. Moram reći da je grad u, kroz zadrugu zapravo ulagao u, u vina, u, u zapravo mala poljoprivredna gospodarstva koja se bave proizvodnjom, ali isto tako kroz fond za obnovu i razvoj grada Vukovara. Do sada je grad Vukovar uložio gotovo pola milijuna odnosno fond za obnovu i razvoj grada Vukovara, gotovo pola milijuna u zadrugu vrhunsko vukovarskoj i ja vjerujem da ćemo mi to nastaviti činiti jer sudeći po onome što imamo zapravo kao pove povratnu informaciju od strane zadrugara je da se povećava nekako proizvodnja, plasiranje njihovih proizvoda na tržište, što je bio zapravo i sami cilj pokretanja ovih zadruga. Kako i priliči Vinkovu, kroz molitvu i blagoslov trsa krenulo se u novu vinogradarsku godinu.